Ćao svima i dobrodošli u naš novi video. Evo, nalazimo se u San Vincentu, tu smo došli istražiti ovaj srednjovjekovni dvorac. Vidjet ćemo i razne oklope vitezova koji su ih nosili u srednjem vijeku i na kraju srednjeg vijeka, koji su znali težiti i do 25 kg. Vidjet ćemo šta se ima ovdje, pa ostanite s nama. U nadzornoj kugli ili satnoj kugli koja je bila opremljena osim sa oružjem, satom i zvonom za uzbunu. Odavdje se pruža pogled na sve strane ovog predivnog gradića. Nalazimo se u sobi gdje je izložba oružja. Kvadratna kula u kojoj smo bili, još uvijek se nalazi sat iz starih dana.